Dobar dan. Danas ću vam nešto pokazati za nas. Znači, tipom ponašam se. Znači, ja isplaće da grlim ovu lampu. Da volim lampu. Da vidimo kako ovo izgleda. Ovo morat ću ovako. Morat ću ovako. Znači, jer tu baš nema svjetla, pokvarena žarulja. A isto tako sam htio pokazati što je to živjeti u ovakvom kvartu poput moga. Znači, susjedi su loši, pogotovo i u Prizemlju kad čisti se balkon sa vodom, onda prigovaraju što im je pala voda u njihovo dvorište. Onda su zločesti. Svakih mjesec dana ima sprovoda jer mafijaši postavljaju neke bombe na auto i kad se upali bomba se u isto vrijeme upali i eksplodira. To je takva bomba, znači ona bomba koja eksplodira kad se stisne gumba. I tako, znači isto ovaj kvart se obično lupaju i nikad se ne stigne pospremiti. I gledajte kako sve izgleda. Dobro, sad se baš i ne vidi. Znači, ovako kreveti izgledaju. Znači, ovako. Znači, ne mogu baš vidjeti. Znači, ne možete baš vidjeti dobro. Znači, obično je, ako sad nije neuredno, obično vam je neuredno. Znači tako. Moramo obrtati stalno kameru zato što na ovom telefonu nemam prednju kameru, posudio sam ga od svoje sestre. Dok ne dobijem svoj mobitel jer moj negdje se zagubio. Jer kad mi je mama uzela mobitel jer jednom sam se previše zadržao na njemu, a nisam ništa naučio. I onda ga je tako pogubila negdje i sad ga ne mogu naći pa čekam svoj novi mobitel. I tako. Znači, evo sad smo tu. Opet, ako ste mislili da je završilo. Znači, kako ima, znači, ovo vam je dobro, imate ovakvu ogrlicu gdje ga neš nacrtan, gdje ga neš slika, ga neš je polubog sa 5 glava i 4 ruka. Glave su mu slonovske i tako.
želim pričati te vama katolicima te hinduističke priče. Iako ja vjerujem u tog Boga što se vjeruje, što vjeruju hinduistički ljudi. Znači tako sam vjere. Neću vam sad pričati vama katolicima jer se ovako i onako nećete složiti s time. Zašto bi vam govorio jer onda se i ovako i onako ne bi složili s time, ne znam. Znači, htio sam vam reći još nešto. Gledao sam na kanalu Rix, znate koji laže, ono kaže da je zemlja nije okrugla, da je ravna, da je atmosfera kao okrugla i da je tako neki odraz, ali to uopće nije istina jer bi se pomalo i vidjelo kroz taj odraz, jer kroz odraz se može vidjeti. Osim ovako u ogledalu, kroz ove odraze u atmosferi, ne. A još ovako da neki planeta, jako vruće planeta i umjesto kiše, umjesto vode na kiši pada rastopljeno staklo. Joj, kako ovo može biti istina? Staklo su ljudi izmislili. Staklo nije prirodno. Oprostite što sam se malo zašutio. Znači, evo ga. Znači, trebat ću malo poraditi. To, znači, malo. Znači, postoji jedan dječak koji me kao ono mrzi i onda piše glupe stvari među komentarima kako bi ljudi povjerovali i meni stalno lajkovali te videe i ono mi ne zetaju stalno. Nikad neće da prestane. Znači, sad sam pokazati kako je to kad lampu usmjerite prema kameri. Ovako. I to vam je to od ovog videa. Evo. Znači, to vam je to od ovog videa. Bok. Čekajte. Evo ga.